U Podgorici, glavnom gradu Crne Gore, danas je održana parada ponosa u kojoj je sudjelovalo oko 100 ljudi. Nisu je zaobišli sukobi policije protivnika gej parade. Scenarij poznat, suzavci, pendreci i kamenovanje. Sudionike prvog skupa u Podgorici to je bio ispit može li država zajamčiti prava homoseksualcima. Nakon skupa vlasti su policijskim vozilima evakuirale sudionike iz središta grada. Drugčije im nisu mogli zajamčiti sigurnost jer su skupine protivnika povorke prijetile i gađale ih raznim predmetima. Od ovog trenutka, od današnjeg dana, LGBT osobe u Crnoj Gori definitivno nisu više nevidljive. LGBT osobe su osvojile ulice ovog grada i osvojit će svaku do kraja. Oko 100 osoba počelo je prije podne šetnju dobro osiguranim prostorom. Na prvome transparentu pisalo je Crna Gora ponosno. U osiguranju je bilo oko 2000 policajaca postavljenih u 5 sigurnosnih prstenova. Sudionici su nosili zastavu Europske unije i one u duginim bojama. Povorku su poduprli jedan crnogorski ministar, premijerov savjetnik, nekoliko političara i stranih diplomata, te gosti iz Srbije, Slovenije i Hrvatske. Danas je nakon Budve Crna Gora potvrdila ravnopravnost svih građana i građanki. Crna Gora je danas primjer cijelom regionu. Tijekom skupa čulo se nekoliko detonacija, a policija je na kamenje uzvraćala granatama suzavca. Povorku su gađali mladići iz skupina protivnika parade, na nekoliko su mjesta pokušali proći mimo policijskih redova, ali uglavnom nisu uspjeli. Policija postavljena na mnogim mjestima u gradu privela je, kako javljaju mediji, nekoliko desetaka osoba.